Draga braćo i sestre, u današnjem prvom čitanju slušamo drugo poglavlje proroka Izaije. Pomalo je neobično zato što u prvom poglavlju prorok Izaija kudi i osuđuje ovaj narod, a u drugom poglavlju odmah nakon prorok Izaija tješi i ohrabruje ovaj narod. Donosi jednu poruku pomirenja. Predstavlja nam Boga kao suca, ali ne kao oštrog suca koji osuđuje, nego kao suca kojem je stalo da se dvije zaraćene i nepomirene strane ponovno izmire i ponovno okupe. Ne govori o ratu, nego govori o sjedinjenju i ponovnom okupljanju. Govori o slavi naroda Božijeg. Govori o kopljima koje su prekovane u plugove. Govori o razdoru koji prelazi u pomirenje. U Evanđelju ipak slušamo, braćo i sestre, o poganinu koji upućuje svoju riječ Isusu. Upućuje i Isus prepoznaje kod njega vjeru. Isus je zadivljen tom vjerom jer upravo taj poganin traži Isusa i vjeruje njegovoj riječi. Vjeruje samo njegovoj riječi i vjeruje da će njegov sluga ozdraviti upravo na tu Isusovu riječ. Isus je zadivljen veličinom vjere kod tog poganina. Draga braćo i sestre, i mi smo katkada i bolesni kao taj sluga i u potrebi za riječi kao ovaj poganin. Isus od nas traži vjeru. Vjeru da pristanemo na riječ. Na riječ koja je od Boga, na riječ koja je Isus Krist, na riječ koju mijenja život. Također nam Isus želi pokazati preko slike ovoga sluge kako je ukinuta hijerarhija, nego je njegovo kraljevstvo, kraljevstvo ljubavi koje ne poznaje hijerarhiju. Amen.